Evo, dobar dan, prije svega dobrodošli na službenu preskonferenciju Hrvatskog nogometnog kluba Šibenik. Želio bih prije svega zahvaliti Amadria Parku, našim domaćinima, što su nas ugostili i što upravo ovdje imamo priliku predstaviti vam planove za budućnost, osvrnuti se na period koji je iza nas od dolaska našeg novog vlasnika, gospodina Karajica, i predstaviti vam nove partnere i prijatelje koji će se pridružiti radu našeg kluba. Danas ovdje sa nama gospodin Željko Karajica, vlasnik Hrvatskog nogometnog kluba Šibenik i član uprave, kao i gospodin Andrii Matiukha, investitor i vlasnik Fanbeta. Evo, prije svega predlažem da nam se gospodin Karajica obrati i da se osvrne na period od svog dolaska u klub. Gospodin Karajica, izvolite. Ja mislim, danas je bilo skoro najupitnije da li ću stići na vrijeme ili neću. Zato se ispričavam, malo treba kave, danas rano sam krenuo iz Minhena. Da stigne na vrijeme, ali sve je uspjelo, iako je bilo kiše usput, sve paše. Kad smo se vidjeli zadnji put, ja mislim prije 6 tjedana, kad smo objavili promjenu, kad smo vas prvi put sazvali u klub da vam objavimo da su se neke stvari promijenile, da ulazimo u klub i da imamo, daj Bože, velike planove, šta se sve može napraviti. U međuvremenu vidjeli ste, neke stvari su se i napravile, što je najbitnije od toga svega, ne moramo ići u detalje što se tiče trenera, igrača, svega ono što smo najavili, mislim neke stvari smo čak malo i brže ispunili što smo onda vama rekli. Što je najbitnije, od tada smo osvojili koji bod, što je, i to smo rekli onda, najbitnije sada da pokrenemo to opstanak naš u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, da nam je to najbitnije, da je to, kako rekao, najprimarniji cilj. Daleko od toga, recimo što se tiče tih bodova i sakupljanja, ja mislim da je tim sada ima, iako smo prošlu utakmicu izgubili, ja mislim da smo na pravom putu. I, iako će sada neko reći, baš u oči utakmice protiv Dinama, sad pričati o bodovima i šta se sve može napraviti, ali možda baš radi toga, ko što se često kaže u nogometu ili u sportu, kad se protivnik čini nenormalno velik i izazovan, možda je to na kraju i najzahvalniji protivnik u takvim situacijama da se krene i da se momčad pokaže. Ja sam uvjeren da ćemo sutra vidjeti dobru utakmicu naše momčad i evo, da stavljam pritisak na Hrvoju, ali sportski direktor i trener Čanadi su pripremili, znači ja mislim da možemo sutra očekivati dobru utakmicu, dobru bitku i nećemo im barem olakšati da odavde bodove odnesu. A danas se manje radi o tome šta će sutra biti na travnjak, nego na zadnjoj preskonferenciji smo napomenuli jednu drugu stvar, da jedna stvar je, kažem, travnjak, a druga je stvar šta se dešava oko kluba. I ono što je možda bilo zadnjih godina malo i zanemareno, što je falilo ovome klubu, to jest struktura, partner i struktura tamo gdje se baš i ne vidi. Znači ono nešto kamere snimaju dok se igra, nego što se dešava u pozadini. Danas smo ovdje, to ćemo vidjeti malo kasnije, danas smo napravili, danas ćemo objaviti prvi korak, možda neke male vizije kako mi mislimo da bi HNK Šibenik u budućnost trebao se postaviti i kako hoćemo da odigramo našu ulogu, kažem, u profesionalnom nogometu. Dobili smo novoga trenera, nove igrače, znači to je prvo bilo što smo napravili što se tiče samoga sporta.
A sada slijede, slijede zadaće u pozadini, to jest da krenemo tražiti partnere koji će s nama taj put putovati. To znači koji uvijek mi možemo sam donekle vući i pokušavati neke stvari napraviti, ali puno je lakše kad imamo možda uzva se 3, 4, 5 partnera koji će s nama skupa voziti i nama u to sve pomagati. Zato smo odmah čim smo preuzeli klub, krenuli smo organizirati i gledati gdje koji partner može nama pomoći. Danas ćemo, kažem, predstaviti prvoga partnera koji će već uoči ove velike utakmice protiv Dinama biti s nama, a kao najava to će nam biti put sada još i do kraja sezone i recimo iduće godine koje su pred nama, da idemo taj put i da u engleskom bi rekli da stvaramo network oko nas. Što znači jednostavno još više partnera privući HNK Šibeniku, što će automatski znači da ćemo biti jači, da ćemo jačati što se tiče financija naravno, ali što se tiče, znači što iz toga poizriče i momčad i na travnjaku i tako dalje, što se tiče našeg pozicioniranja u ligi. Kad pričamo o tome svemu, za nas će biti u idući, recimo sada 3-6 mjeseci, 2-3 najbitnija cilja. Mi smo sada krenuli, pored momčad, u infrastrukturu investirati i gledati šta se sve mora napraviti. Šubićevac znate svi, znate kako se tamo igra, znate koji su bili problemi ili sa travnjakom, i sa tribinama, i sa svim, i rasvjetom. To su sada, ono kažem što se u biti ne vidi, ali to su stvari koje se sada moraju pripremati. Tu smo u dogovoru sa gradom, sa županijom, tu ćemo sada krenuti polako u dogovore, to ne možemo sve sam, ali tu nam kažu treba i partnere, to će biti jedan od glavnih tema koje će nas sada u iduće vrijeme praviti. S tim u sklopu radi se o kampu. Mi smo i tu naglasili, tu nećemo isto stajati. Koliko vidim, sve momčadi i ove u pomlatku ostaće u ligama onim gdje jesu, znači nema ispadanja, ništa, ostajemo i tu sa prvim momčadima u najvišoj ligi, što znači za nas, za budućnost, šta moramo sve napraviti da uvjete stvorili da se naš kamp sa omladinom ojača, da ga još ojačamo i ono što smo rekli na početku, da taj talent pool još bolje možemo koristiti u budućnost nego što smo do sada koristili. Znači, infrastruktura, stadion, kamp, to je u biti sve jedna tema koju ćemo sada pokrenuti, koja će se sigurno sada nama biti svakodnevno, kako bih rekao, na stolu i koju moramo odrađivati. Druga stvar koja će biti, tu ćemo, mislim, ubrzo imati prve objave. Krenuli smo, rekli smo, nećemo ni tu sam, nego hoćemo stvarati kooperacije sa susjednim klubovima. Znači, nećemo nikome krasti igrače, nećemo oduzimati, nego idemo u kooperacije u ovim susjednim gradovima, selima ovdje okolo nas, oko Šibenika, da se dogovaramo, da gledamo gdje možemo pomagati, a na drugu stranu da nam ne izmakne ovdje nijedan talenat koji je na ovom području možda u zadnje vrijeme radije otišao prema nekom drugome gradu nego što je došao u HNK Šibenik. Znači, to sada već moramo rješavati da nam se to više ne dogodi već sa početkom iduće sezone. To nam je na kraju jedna od najbitnijih stvari. Ali najglavnije za sada, za iduće korake koje imamo i danas, kažem, to možemo prvo oglasiti. Sutra, prvi put Šibenik, ja ne znam kad je zadnji puta imao bilo koga na prsima kao sponzora, ima duže, jel? Već je malo potrajalo. Znači, kad kažem, pričam partnerima, mi smo tako postavljen da, kažem, idemo u susret ljudima i danas što smo ovdje u hotel Ivanu, i to je znak da pokušavamo malo se širiti sa ljudima, ići u razgovor, u dogovor i okupljati oko nas. Znači, od sutra protiv Dinama možemo i stvarno smo sretni da možemo objaviti da imamo prvog velikog novog partnera. Vidite, iza mene Fabet
će nas pratiti, dogovorili smo i bit će 3,5 godine ugovor kao naš generalni sponzor HNK Šibenika, znači već sutra ćete vidjeti naravno na prsima, ali u stadionu, okolo stadiona, znači bit ćemo ponosni partner, ne samo da će neko biti sponzor, nego kažem bit ćemo ponosni partner. Ja sa Fabetom već duže surađujem, već sa Filipom Hrgovićem, krenuli smo, znamo se i znamo da jedno drugome možemo vjerovati i to je za mene sada prvi korak za novi Šibenik koji jednostavno, kažem, ide u susret poduzećima, firmama, ja jednostavno jačim partnerima nego što je to možda bilo u zadnje vrijeme. S tim mogu sada prebaciti našemu partneru od Fabeta, kažem, koji je, eto, ja ponosan da je došao danas ovdje iz Zagreba, inače iz Ukrajine, kada surađujemo duže i ja, možda najbolje da on se predstavi sa dvije riječi i da kasnije krenemo u potpisivanje ugovora i da nam bude duga suradnja ovdje u Šibeniku. Mihajl. We have experience in cooperation with Željko and Filip Hrgović around 3 years and after here became an investor in Šibenik Club. He gave us an offer to cooperate. We with pleasure agreed because firstly we really trust each other as persons and we it's most important here in business and second we really have big experience in this kind of sponsorship for our history of that company we were sponsoring more than I think 15 football clubs and we know which kind of activities are really important for club and for us it's not important just to get some place on t-shirt or place in place. For us important is to be real partner, to develop the brand of football club together, to attract more attention to football club and also to Šibenik City. And we think that those kind of activities that we have in mind, it will be really useful and successful for our cooperation. I think that everything that we can do, we will do the best, and I think both sides will be very satisfied, and all fans of Šibenik Club will be also satisfied. So we are go for it. Okay. Marketing odjela tima Hrvatskog novog kluba Šibenik zahvaliti i poželjeti dobrodošlicu našem novom generalnom sponzoru. Sigurni smo i vjerujemo da ćemo zajedno graditi bolji Šibenik, da ćemo zajedno ići ka naprijed i da će ova suradnja biti na obostrano zadovoljstvo i da je danas početak jednog dijela prijateljstva i partnerstva između Fabeta i HNK Šibenika. Ja sada predlažem da pristupimo i svečanom potpisivanju ugovora. A nakon što se potpiše ugovor, gospodin Karajica će biti prisutan ovdje i na dispoziciji za vaše dodatna pitanja. Možete malo ovako, da se vidi Fabet. Da, dakle, spomenuo se strukturu
Da li to znači, do sada je Šime samo jedan put igrao u Europi i moraju igrati u Dugopolju i Splitu jer nema stadion na licenciju za UEFA. Znači možemo očekivati da će u budućnosti Šime moći igrati europske utakmice na svom stadionu. Ajde da krenemo ovako, prvo da opstanemo u ligi, to nam je sada najbitnije, a kakav god stadion izgledao za sada, bitno je da ostanemo. Ali bez daljnjega, mislim, kažem, vi ste vjerovatno svaku utakmicu domaću našu u stadion, znate kakav je stadion, znači tu se svakako nešto mora poduzeti što se tiče tog stadiona, bez ili sa Europom to uopće nije bitno. Istovremeno znamo da imaju neki poticaj od Evropske, od UEFA i od države, tako da ćemo sigurno sada krenuti gledati taj projekt, kako ga ostvariti, u kojoj veličini, i ako tu na kraju još ispane da budemo u stanju napraviti nešto što bude zadovoljavalo da možemo igrati Europu još bolje, ali da budem iskren, nama je sada najbitnije da osposobimo stadion. Znate, sada kažem, krećemo sa partnerima, sa sponzorima, sa svim, vjerovatno bili ste svi u drugim stadionama, znate kako izgleda VIP, kako izgleda hospitality, kako izgledaju tribine, prilaz. Znači imamo mi tu milijardu malih poslića koji se moraju posložiti prije toga nego što razmišljamo o Europi, ali kažem, to moramo napraviti. Ukažem uvijek u tome, u sklopu toga svega, što nam je stvarno bitno. Stadion je jedna stvar za prvu momčad, ali treba nam struktura iza toga glavnog stadiona, što znači pomoćni teren za prvu momčad, ali isto tako za omladinu, za mlađi naraštaje, da tu možemo trenirati, da imamo uslove stvarno da možemo pripremati omladinu za profesionalni nogomet. To trenutno, da budemo iskreno, nije ispunjeno. Može dalje, izvolite. Spomenuli ste bili kamp sa trenerima za mlađe uzraste i za prvu ekipu. Jeste li konkretno razmišljali o lokacijama nekima? Za danas ostaćemo na tome da kažemo radimo na tome i da nas možete za mjesec, dva, tri pitati šta se napravio. To je, ko što smo na prvoj presici rekli, preuzimamo, krećemo i pokušat ćemo nešto napraviti sa momčad, sa svim. Znači danas vidimo nešto se pokrenulo. Da budem iskren, za mene nije taj jedan položaj bitan, nego bitno je ono gdje možemo stvarno napraviti nešto da traje sada par godina, da tu možemo stvarno ostati, da imamo kao neki dom, da budemo tu. Da li to sad bio Lozovac ili neka druga lokacija, to ćemo sada vidjeti sa gradom, sa županijom, šta se može sve napraviti. Jer kažem, tu mi nismo samo, kao što danas predstavljamo jednog partnera, moj je cilj za idući par mjeseci da imamo još 50 partnera. Možda ne na ovoj razini kod danas o kojoj pričamo, ima samo jedan generalni sponzor, ali kažem, nudimo se, u nogometnu rekli stvarno, da šestica se ne krije, nego nudi se na terenu da dobije loptu, tako se i mi nudimo partnerima koji hoće s nama surađivati, a to vrijedi i za grad, i za županiju, i za državu, za sve, Hrvatski nogometni savez, da hoćemo surađivati i da smo spremni surađivati, da ostvarimo taj cilj, da li to bio stadion, da li to bio kamp, da li to bilo privest talente vama prim Šibeniku. Petar. Spomenuli se trajanje ugovora 3,5 godina, može li se znati iznos koliko? Ne može. I još jedno pitanje, s obzirom da i vezano je čak za Dinamo najavljena, odnosno ostvarena prodaja kapetana Dinamo Arijana Ademija, može li se znati, jer se zna koliki postotak dobiva na ovoj tekući Šibe? Da, iskreno, i to ne znam. Nisam u to toliko ulazio, ali vjerujem da Hrvoje već računa.